Večeras u Dnevniku donosimo. Imamo 32 nova slučaja zaraze koronavirusom u protekla 24 sata u Karlovačkoj županiji. U Inkasator ne morate s COVID potvrdom, zaštitar će odnijeti vaše račune i novac na blagajnu. Otvorena treća faza uređenja Aleje hrvatskih branitelja. Poštovani gledatelji, dobro večer. U posljednja 24 sata u Karlovačkoj županiji imamo 32 nova slučaja zaraze koronavirusom. Preminula su dva muškarca. Radi se o 63-godišnjaku i 81-godišnjaku. Na bolničkom liječenju u Karlovačkoj bolnici nalazi se 61 osoba, a u Ogulinskoj 35 osoba. Na respiratoru je 6 COVID-pozitivnih pacijenata. Kako posluje Inkasator u vrijeme pandemije koronavirusa te kako su se uhodali s obzirom na uvođenje COVID potvrda, razgovarali smo s direktoricom ove gradske tvrtke Andreom Barberić. Prema riječima direktorice Inkasatora Andreje Barberić, posao je s obzirom na pandemiju u nekim situacijama malo otežan, međutim sve dosadašnje aktivnosti i dalje kontinuirano obavljaju. Nemamo većih problema niti u komunikaciji sa potrošačima, niti u komunikaciji s predstavnicima ni suvlasnicima i također svi naši poslovni partneri od izvođača radova pa nadalje normalno funkcioniraju. Činjenica je da postoje neke otežavajuće okolnosti što se tiče izvođenja samih radova na zgradama obzirom na situaciju na građevinarskom tržištu. Međutim, već sada smo se i mi i predstavnici, suvlasnici, izvođači naviknuli na jedan malo drugačiji poslovni proces koji pretpostavlja prije svega kvalitetno planiranje, odnosno ugovaranje radova u neko dugotrajnije vrijeme, odnosno evo u ovom trenutku već za sljedeću godinu, međutim sve ostale aktivnosti se redovno odvijaju. Direktorica Barberić očitovala se i o odluci Stožera civilne zaštite o obveznim COVID potvrdama za javni sektor. Mi smo, što se tiče same organizacije, najvećim dijelom procijepljeni. Imamo dio ljudi koji je prebolio, koji još nije se cijepio i imamo jedan manji dio zaposlenika koji nisu ni cijepljeni ni preboljeli, međutim oni se uredno testiraju kao što je i predviđeno odlukom. Potrošače nisu željeli ograničiti zbog COVID potvrda, pa su pronašli rješenje kako da im olakšaju korištenje njihovih usluga, osobito onih na blagajni, poput plaćanja računa, reklamacija i sličnog. Prvo i osnovno zato što kod nas na blagajni se plaćaju računi bez naknade. Ograničavanje takvog oblika načina plaćanja bi naše potrošače primoralo na korištenje drugih platnih mjesta koji za plaćanje računa traže određeni postotak naplate. Stoga smo odlučili u ovom periodu angažirati zaštitarsku službu koja evo svaki dan je za vrijeme radnog vremena ispred prostorije blagajne. Naši potrošači kao i do sada poštuju sve epidemiološke mjere dok čekaju u redu. Zaštitar provjeri da li potrošači koji ulaze na blagajnu imaju COVID potvrdu. Ukoliko nemaju, zaštitar predloži da preuzme od njih uplatnicu i financijska sredstva, odnese to na blagajnu, blagajnik naplati i zaštitar potrošaču vrati preostali dio financijskih sredstava i ovjerenu uplatnicu, odnosno talon. Barberić ističe kako do sada nisu imali nikakvih problema s građanima koji koriste blagajnu, dapače svi su susretljivi, te se nadaju kako će tako ostati i dalje dok su mjere na snazi. Županijski proračun za iduću godinu pred vijećnicima će se naći u petak, a županica Martina Furdek-Hajdin danas je predstavljajući ga ocijenila da je razvojan i socijalan. Planiran je u iznosu većem od 1.200.000.000 kuna. No u njemu su uz županijski i proračuni županijskih korisnika, njih 54, škola, bolnica, domova zdravlja. Izvorna županijska sredstva nešto su veća od 200.000.000 kuna, a 55% tog novca planirano je za razvojne projekte. Sve kako bi se ostvarila tri osnovna cilja: razvoj ruralnih područja, stvaranje radnih mjesta i povećanje kvalitete života, te održivi razvoj.
Ono što želimo je da svaki građanin, posebno mladi ljudi u Karlovačkoj županiji, pod boljim okolnostima mogu stvoriti svoj stan ili kuću koja će postati njihov dom i mjesto na kojem će formirati svoju obitelj, da dijete koje je rođeno u toj obitelji dobije jednokratnu potporu za novorođenčad, ali i priliku da upravo u mjestu gdje živi pohađa dječji vrtić, da se školuje u kvalitetnim osnovnim školama, a jednako tako naravno i srednjoškolskom obrazovanju, višem i visokom. Radna mjesta i gospodarstvo je ono što sve to može omogućiti i želimo da gospodarstvo koje na našem području funkcionira, radi, djeluje, ali se investira i širi, da su radna mjesta sigurna i da su dobro i bolje plaćena. Karlovačka županija trenutno nije kreditno zadužena, što će biti dodatni generator kod povlačenja EU sredstava u narednom razdoblju. Upravo ovaj iznos od 1 milijardu kuna raspodjeljuje se kroz 7 upravnih odjela županije. Najveći iznos sredstava koncentriran je u upravnom odjelu za školstvo i u okviru upravnog odjela za hrvatske branitelje i zdravstvo. To je iz tog razloga što je... A planiranih projekata je puno, od ulaganja u gospodarstvo i poljoprivredu, pripreme dokumentacije za regionalni distributivni centar za voće, povrće i industrijsko bilje u Cetingradu i mljekaru i klaonicu u Krnjaku, do otvorenja Nikola Tesla centra u Karlovcu. Brine se i o najmlađim i najstarijim stanovnicima Karlovačke županije, a za potrebe ovih potonjih će prvi put biti predviđen 1 milijun kuna. U ovom trenutku se u odjelu za hrvatske branitelje i zdravstvo radi detaljna analiza i standarda u tim ustanovama, ali i potreba koje imaju pojedinačno ljudi koji su u njima zbrinuti. Na osnovu te analize ocijenit ćemo gdje su i u kojim ciljanim skupinama potrebe. Da li je to u standardu ustanova ili je to u pojedinačnim, dakle, situacijama kod ljudi koji su kod kuće sami, a trebaju se uključiti mimo programa Zaželi. Što je sve u proračunu i na što se troši javni novac, građani mogu pronaći u vodiču što ga je tiskala Karlovačka županija. Takvu ponudu smatramo samo još jednim pokušajem HDZ-a u neutraliziranju karlovačke oporbe, a ne stvarne želje za promjenom načina vladanja. Poručili su to karlovački oporbeni vijećnici nakon što je predsjednik vijeća Marin Cvetić zatražio da do sutra dostave prijedloge za članove nadzornih odbora tvrtki u vlasništvu ili suvlasništvu grada. Tu ponudu smatraju čistim kozmetičkim populizmom, čiji cilj nije stvarna promjena načina upravljanja gradskim tvrtkama, nego jeftino i perfidno prebacivanje odgovornosti i na oporbene sudionike karlovačkog političkog života. Takvoj politici nećemo biti alibi, niti u njoj participirati, poručili su iz Možemo i Nove ljevice, SDP-a i HSS-a, te nezavisni Dražen Cukina. Na prigodnoj svečanosti otvorena je treća faza uređenja Aleje hrvatskih branitelja, koja vodi od središta grada do legendarne crte obrane na Turnju. Projekt uređenja Aleje branitelja predstavio je Nikola Alić, tajnik Udruge veterana branitelja Satnije Rebels. Zahvalio bih se gradonačelniku Damiru Madiću koji nas ipak malo pogurao da otvorenje Aleje hrvatskih branitelja obavimo u ovoj 2021. godini. Moram naglasiti da su Aleju hrvatskih branitelja osmislili i uredili isključivo hrvatski branitelji, a najveći doprinos dali su članovi Udruge veterana Satnije Rebels. Budućnost ove šetnice ovisi o vlasnicima zapuštenih parcela koje se nalaze sa naše desne strane, odnosno moje. Koje se nalaze u neposrednoj blizini, susjedima koji žive uz ovu šetnicu, ali i o svim građanima grada Karlovca koji će na ovom prostoru boraviti. Inače, ova šetnica se zove Dalmatinski prolaz, a mi smo sveukupno na ovom prostoru posadili 101 sadnicu. Na otvorenje šetnice stigli su i predstavnici aktualne vlasti. Sve ovo što je odrađeno, sve što je urađeno na ovoj šetnici je zasluga Satnije Rebels, odnosno branitelja. Jednostavno, bili su toliko uporni, imali su viziju, pa i onda kad su problemi dolazili, tražili su nekako i sami načine kako ih riješiti. Svi mi ostali koji smo bili tu, nama je samo bilo, mi smo sa svoje strane samo trebali podržati njihovu inicijativu i u konačnici odraditi ono što je naš posao, a to je biti im od koristi.
Grad Karlovac u Domovinskom ratu ima svoje posebno mjesto. Svi mi u Karlovcu, pogotovo branitelji u Karlovcu, znaju, ljudi koji su branili Karlovac tih godina, znaju koliko je bilo važno da Karlovac, da ta linija tu ostane iza nas i da se ne miče prema Zagrebu. Simbolika Domovinskog rata u Karlovcu na neki način je i materijalno vidljiva, prije svega preko Muzeja Domovinskog rata na Turnju, zatim preko spomenika hrvatskim braniteljima na Trgu hrvatskih branitelja kod suda, ali je vidljiva i u ovoj godini sa nekoliko aktivnosti. Prije svega tu bih spomenuo imenovanje mostova u gradu Karlovcu na Korani 110. brigade, na Mrežnici 13. domobranske pukovnije i most na Rakovcu isto na Korani specijalne jedinice policije Grom. I kako ste u Domovinskom ratu bili hrabri i odvažni, tako ste i u ovom projektu bili i hrabri i odvažni, ali i uporni i dostojanstveni. Korak po korak, vrata po vrata, vjerili ste svakoga da je ovaj projekt divan i krasan i sada ga konačno i svjedočimo. Uz ono što je ranije rekao gradonačelnik, grad Karlovac svjedoči upravo na ovim mjestima obranu i Domovinski rat. Tako da, osim što daje pijetet i zahvalu svim postrojbama koje su branile Hrvatsku, a posebno ovo područje i grad Karlovac, ono ujedno postaje i učionica na otvorenom. Ono o čemu svi se bojimo da se ne smije dogoditi, a to je da se ne zaboravi. Uvijek poruka sa ovakvih javnih obraćanja govori da oprostiti, ali ne i zaboraviti. Na svu sreću, mnogo je mladih danas koji su rođeni i nakon Domovinskog rata, ali upravo ova aleja i put koji vodi prema muzeju na Turnju će biti jedan primjer i jedna stalna poruka da je upravo na ovoj liniji, u ovom prelijepom dijelu uz Koranu i uz rijeku Mrežnicu branjena i Karlovac i Karlovačka županija, ali i cijela naša domovina. Mnogobrojni okupljeni na svečanosti otvorenja šetnice s radošću najavljuju i nove akcije na uređenju ovog prostora, ali ukazuju na probleme koje braniteljska populacija ima ovih 30. godina nakon ratnih razaranja. Sljedeći projekat je rasvjeta, ali naravno znamo da tu treba uložiti puno novaca i truda, najprije ishoditi građevinske dozvole, a onda će uskoro doći i taj dio priče. Možda na godinu klupe osiguramo ovdje i tako da neka zaživi ovo. Lijepo je sjećati se na ove naše minule ratničke dane i na poginule branitelje koji su dali svoj život i žrtvovali se za ovu našu domovinu. Posebno me ljuti ove naše razno razne udruge tipa civilnog društva koje se znaju organizirati za koje kakve bedastoće, a recimo za ove naše branitelje nisam čuo da su se aktivirali. Puno je branitelja još nedostupno, znači traže se njihovi grobovi, traže se njihove kosti, a nisam vidio da neko od tih udruga ima nekakav prijedlog ili možda kakvu aktivnost na tu temu. Dok recimo za ove razno razne atrakcije koje momentalno i nisu možda nekako značajno od značaja, ne kažem da ljudski život nije značajan za ovu malu Afganistanku, ali recimo oko nje su se brzo okupili i pravobraniteljice i te udruge, a to dijete nije poginulo uopće na našoj strani, mislim, u našoj zemlji. Mislim, a vidite, mi imamo opet branitelje za koji se grob ne zna, a nisu se aktivirali na tu temu da se recimo nešto popravi na tu temu i da se poboljša odnos za poboljšanje i pronalazak tih kostiju koji se još traže. Šetnicu je formalno otvorila Ana Kasunić, predsjednica udruge Rebels, a blagoslovio ju je župnik Duje Kurtović. Radovi na aglomeraciji od danas su i na Turnju, na D1, a to donosi drugačiju privremenu regulaciju prometa. Krenuli su radovi na zapadnoj strani ulice na nogostupu, zbog čega će do 16 sati promet ići na izmjeničnim propuštanjem vozila jednim prometnim trakom, dok će pješaci moći lijevom stranom nogostupa od mosta do škole i obrnuto. Prekopi ceste bit će obavljani do četvrtka u periodu od 17 do 6 sati, a iz Vika sve sudionike u prometu pozivaju na strpljenje i suradnju te poštivanje privremene regulacije prometa.
A na Mostanju od križanja Lošinjske i Kalničke do Kalničke 32F promet je od dana zatvoren za sve osim za stanare i gradilište. I tamo počinju radovi u sklopu aglomeracije. Ova regulacija prometa vrijedit će dok ne završe radovi na tom dijelu. Danas su počeli radovi i u drugom dijelu grada na Jamadolu, koji također donose drugačiju regulaciju prometa. Nakon što su spojena kućanstva u Jamadolskoj od križanja s Plitvičkom do groblja, od danas pa idućih desetak dana saniran će biti vodoopskrbni sustav. Dok budu trajali radovi, promet će se odvijati jednim trakom naizmjenično. Pliva, jedna od najvećih farmaceutskih tvrtki na ovim prostorima, započela je svoj razvoj u Karlovcu, na prostorima gradskog naselja Kaštel. Danas su te prostore obišli i čelni ljudi tvrtke. Koliko stari prostor na Kaštelu znači za nove pogone i nove stručnjake Plive, predstavio je Mihael Furjan, predsjednik uprave Plive. Pa nama je izuzetno drago što smo mi danas ovdje na ovom mjestu, jer zapravo ovdje je nastala kompanija Kaštel, koja je preteča Plive Hrvatske, i zapravo prije 100 godina ovdje je nastala jedna velika kompanija koja danas zapošljava u Hrvatskoj 2700 ljudi, ima prihode blizu 5 milijardi kuna. Najveća smo farmaceutska kompanija u Hrvatskoj, jedan od najvećih izvoznika, jedan od najvećih investitora i ulagača u istraživanje i razvoj. I zapravo je sve to nastalo ovdje prije 100 godina, znači već 100 godina se radi nešto na korist pacijenata, na korist zajednice u kojoj djelujemo. Mi smo ponosni zapravo što postojimo 100 godina i da smo došli ovdje na mjesto rođenja. Evo, zapravo Pliva je na neki način zagrebačka kompanija, ali evo i karlovačka kompanija i nastala je upravo ovdje. Pa mi mislimo da bi svakako trebalo očuvati ovu kulturnu industrijsku baštinu, znači trebalo bi na neki način i ovu zgradu, znači, ajmo reći, bilo bi lijepo kad bi zaslužila i kad bi imala izgled kakav zaslužuje. Pliva ima svoje poslovanje naravno u Zagrebu, odnosno u Savskom Marofu, općina Brdovac. Ne planiramo za sada nekakva širenja, ali imamo velik broj zaposlenih, između ostalih i Karlovčana zapravo, koji svaki dan putuju u Zagreb i rade u Plivi. Na ovakve iznimno vrijedne povijesne lokalitete već duže vrijeme ukazuju iz Udruge za zaštitu i razvoj kulturne baštine Karlovca. Izuzetno mi je drago i svim članovima udruge naše da su gospoda iz Plive došla ovdje da vide gdje je Pliva počela, odnosno preteča, Kaštel d.d. Gospodin je govorio o nekim osnovnim razvojima. Mi kad smo ploču postavljali, smo rekli da bi suština bila kreativnost, znanje, inovativnost. I u vezi s tim volili bi da se nekako pronađemo na zajedničkim pravcima dalje za naše mlade generacije. Gospođe su mlađe, prema tome to se i na njih odnosi, da im ostavimo podlogu da mogu ići dalje. Mi smo vrlo kreativan narod, ali za kreativan narod morate imati debelu podlogu da bi se mogao razvijati. To bi bila jedna naša poruka u nekom zelenom planu: poljoprivreda, industrija, održivi razvoj, gospodarenje otpadom, tome slično. Hvala puno. Do kraja tjedna u svim stanicama za redovni tehnički pregled omogućena je besplatna kontrola tehničke ispravnosti vozila. Iznimka su jedino vlasnici koji u razdoblju održavanja akcije Dani tehničke ispravnosti vozila svoje vozilo podvrgavaju redovnom tehničkom pregledu radi produljenja valjanosti prometne dozvole, odnosno registracije vozila. Božićni dar naziv je humanitarne akcije u organizaciji udruge Jak kao Jakov. Prikupljaju pomoć za djecu oboljelo od malignih bolesti i njihove socijalno ugrožene obitelji. Akcija traje do Božića. Predsjednica udruge Ivančica Rubido kaže da će na tri lokacije prikupljati pomoć. Od ovog tjedna, točnije u srijedu u 10 sati, štance otvara u Lana centru. Tradicionalnim paljenjem prve adventske svijeće 27. studenog na Starom placu započinje blagdanska atmosfera i duh tradicionalnog adventa u Karlovcu. U skladu s epidemiološkim mjerama i preporukama nadležnih tijela, i ove godine karlovački Franjevci su pripremili pregršt iznenađenja u atriju Franjevačkog samostana.
U Jaskanskoj gradskoj vijećnici održani su prijemi za članove kickboksing kluba i karate kluba Jastreb. Evo zašto. Članove dva uspješna sportska kluba primio je gradonačelnik Jastrebarskog Zvonimir Novosel. Naime, oba kluba postigli su sjajne rezultate na nedavnim natjecanjima. Sportaši karate kluba Jastreb postigli su zapažene rezultate na prvenstvu Hrvatske, koje je bilo organizirano upravo u Jaski. Zadovoljni smo što smo na prvenstvu Hrvatske imali 7 državnih medalja. Tu imamo 2 prvaka Hrvatske. Znači, osim svega toga što smo radili, uspjeh je bio izuzetno značajan. I jučer smo se vratili s jednog natjecanja gdje smo osvojili 13 medalja u Rijeka Kup, jedno od najstarijih natjecanja u Hrvatskoj što tiče karatea, 5 prvih mjesta, 2 druga i 6 trećih mjesta. Nisam mogao vjerovati kad sam osvojio medalju, to je bilo za mene veliki skok u životu i u mojoj karijeri. Sjajne rezultate nedavno su postigli sportaši kickboksing kluba Jastreb, kako na svjetskom, tako i na europskom prvenstvu. Ne znam što bih rekao, prvo zahvalio sam svim trenerima što su izdvojili vrijeme za nas, što su nas trenirali i što su nas na tako nekakvom visokom nivou doveli na to europsko prvenstvo i jedino mi je žao što nismo uspjeli pokazati pun potencijal Jastreba. Iza nas su sada prošle 2 mjeseca svakodnevnih treninga, znojanja, dok su naši kolege izlazili van to umarili, mi smo sad u tim godinama, mi smo se odricali svega toga, trenirali smo svakodnevno. I evo, trud se isplatio. Svima njima se zahvalio gradonačelnik Zvonimir Novosel što promiču ime Jastrebarskog kao grada sporta. Drago mi je da evo kao najmlađa generacija zapravo sportaša u nekom aktivnom bavljenju sportom osvajate ovako lijepe rezultate. Čestitke i klubu na domaćinstvu ovog prvenstva Hrvatske i naravno svima vama na osvojenim medaljama. Evo, vjerujem da će vam da su vam te medaljice i potvrda onog što ste do sad radili, a isto tako podstrek da nastavite dalje. Borci tekvando kluba Prana nastupili su na Westgate Openu. Osvojili su 9 odličja i u ukupnom poretku zauzeli 2. mjesto. Zlatne medalje su osvojili mlađa kadetkinja Klara Bošnjak te mlađi kadeti Jakov Žilić i Karlo Bošnjak. Srebrna odličja uzeli su mlađi kadet Aleks Dakić, mlađa kadetkinja Dora Belavić i kadetkinja Magdalena Kolarić. Bronce su uzeli mlađa kadetkinja Hana Pavlović te kadetkinje Marta Polić i Nina Šket. Pretežno oblačno, ujutro kiša, u gorju mjestimice i susnježica i snijeg, temperatura uglavnom od 3 do 8 stupnjeva. U noći i ujutro na istoku zemlje u Dalmaciji mjestimice je moguće malo kiša u Gorskom kotaru i Lici i susnježice ili snijega. Podsjećamo vozače koji kreću na put cestama kroz Gorski kotar i Liku da je zimska oprema obavezna do 15. travnja sljedeće godine na zimskim dionicama cesta bez obzira na vremenske uvjete i stanje kolnika. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.